U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Što tražite od Crkve Božje za Ivana? Krštenje. Vi tražite krštenje za svoje dijete, time se obvezujete da ga odgajate u vjeri, kako bi živio prema Božjim zapovjedima, ljubilo Gospodina i svoga bližnjega, kao što nas je Krist učio. Jeste li toga svjesni? Ja. Jesu. Kuma, jeste li pripravljeni pomagati roditelje ovog djeteta u njihovoj zadaći? Jesu. Ivana Kršćanska te zajednica prima svetu radošću, njezino te ime znamenuju znakom križa, a poslije mene tvoji će te roditelji kuma znamenovati tim istim znakom Krista Spasitelja. Kuma križ na čemu? Iz Evanđelja o Marku. U ono vrijeme donosili su Isusu dječicu da ih se dotakne, a učenici im branili. Opazivši to, Isus se ozlovolji i reče im, pustite dječicu, neka dolaze k meni. Ne priječite im, jer takvih je kraljevstvo Božije. Zaista kažem vam, ko ne primi kraljevstva Božijega kao dijete, ne, on neće unići. Na to ih zagrli, pa ih blagoslivljaše, polažući na njih ruke. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Izvolite sjesti. Draga braće i sestre, dragi Ivane, danas si nas i okupio. Ovo je prvo okupljanje koje ti radiš, koje ti organiziraš. Okupio si nas na dan svog krštenja. Danas kad postaješ dijete Božije po sakramentu krštenja i danas kad nas od tvoje duše sa krštenjem briše onaj jedan mali grijeh koji njega se od roditelja naslijedio, tako sam naslijedio od svojih istočnih grijeh i ostaješ bez jednog. Tako da mislim danas u stvari si skupa malo ljubomoran na tebe. Jer te nemaš nijednog grijeha, a mi koliko god se čistili, koliko god se brali, uvijek na nešto ostane, uvijek pošto god još sa sobom nosimo. Tvoji roditelji su te primili od Boga kao blagoslov i došao se kao mali blagoslov i tom malom blagoslovu su odlučili dati ime Ivan. Roditelji, hoće li zaštiti biti Ivan Krstitelj, Ivan Evanđelist ili Ivan Marija Vianney? Ivan Krstitelj. Ivan Krstitelj. Treba biti rođena Ivana Krstitelja. Odlično. To znači Ivane, Ivan Krstitelj. Baš na samo rođenje. Ivan Krstitelj će te čuvati, a Ivan Krstitelj je onaj koji je bio hrabar, koji je bio odvažan, koji je pripremao put Krista. I tako ćeš ići dobro, šta ćeš tako? Tako ćeš i ti svojim roditeljima biti uz njih, biti potpora, uz sve dane. Samo tako ćeš, samo tako. U pomoći. Tako, dragi Ivane, dok se baka, roditelji i kuma budu za tebe brinuli, dok ti budeš rastao u dobi mudrosti, sve do onog dana dok se ti ne počneš brinuti za njih. Amen. Izvolite ustati. Prizovimo milosrđe Gospodina našeg Isusa Krista na Ivana, koji će primiti milost krštenja, na njegove roditelje, kumu i na sve koji su već kršteni. Za Ivana da ga usjaju tajstva smrti i uskrsnuća svoga, krštenjem na novo rodiš i privrojiš svojoj crkvi, molimo te. Da ga krštenjem i potvrdom učiniš jednim učenikom i svjedokom svog evanđelja, molimo te. Da ga svetim životom privedeš k radostima nebeskog kraljevstva, molimo te. Za roditelje i kumu, da njihov život bude ovom djetetu živi primjer vjere, molimo te. Gospodine, sliši nas. Za sve nas, da obnoviš u nama milost krštenja, molimo te. Gospodine, sliši nas. Na zazive odgovaramo sa, moli za nas. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas. Sveti Josipe, moli za nas. Sveti Ivane Krstitelj, moli za nas. Sveti Petra i Pavle, moli za nas. Svi sveci i svetice Božije, moli za nas.
Svemogući vjekovječni Bože, ti nas je posla svoga Sina, da odagna od nas moć Satone i duha zloće, čovjeka da tami otme i prenese u divno kraljevstvo tvoje svjetlosti. Smirno te molimo o slobodi Ivana, ljage istočnog grijeha, učini ga hramom svog veličanstva i podaj da se u njemu Duh Sveti nastani, po Hristu gospodinu našem. Amen. Branda te sila Krista Spasitelja, koji živi i kralje u vijeke vijekova. Amen. Slijedi blagoslobode kojom će naš Ivan biti kršten. Bože, ti nevidljivo moći, utajstvenim darom na tvoji čudesna djela. Ti si stvor vode mnogobrsno pripravljao da označi blagodat krštenja. Bože, tvoj duh u samim počecima svijeta lebio na vodama, da je već tada voda zadobila moć posvećivanja. Bože, ti si samim izlivanjem potoka označio svih mnogog rođenja, da sa tajstvom jednom te istog počela i pačine do krajiče i rode kreposti. Bože, ti si Abrahamove sinove kroz crveno more po suhu proveo, da onaj narod oslobođen faraonova ropstva predoznači narod krštenika. Bože, tvoj sin od Ivana kršten u vodama Jordana bio pomazan Duhom Svetim, dok je na križu visio i zboka mu je skrblju i voda navrla. A poslije uskrsnuća on zapovjedi učenicima, idite učite sve narode, krstite ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Svrni svoj pogled gospodine na crkvu svoju i otvorio je vrelo krsno, nekova voda od Duha Svetog dobije milost tvoga jedinorođenca, da čovjeka sazdana na tvoju sliku krsno tajstvo opere od svake kaljave stareži, te on iz vode i Duha Svetog uskrsne na novo jedinstvo. Molimo te, gospodine, neka po tvom sinu siđe na ovu vodu sila Duha Svetoga, da svi koji su po krstu zajedno s Kristom ukopani u smrt, s njime uskrsnu na život. Po Kristu, gospodinu našem. Amen. Naš Ivan se krsti, ti ćeš se, dragi Ivan, krstiti u vjeri svojih roditelja i u vjeri svoje ume. I zato ćemo sada svi zajedno ispovjeriti svoju vjeru. Na pitanja vjerujete, ili ako vjerujete, odgovarate sa vjerujem. Još malo. I na pitanja odričete li se, ako se odričete, odgovarate sa odričenjem. Odričete li se grijeha da živite u slobodi djece Božije? Odričete li se zavodljivosti zna da vas grijeh ne nađe? Odričete li se Satonom zakupnika i vođenja nađe? Vjerujete li Boga Oca što moguće da stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li Isusa Krista, Sina njegova, jedina gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i pokopan, koji je jednom ti pustio s njom i sjedio iz nestalice. Vjerujete li Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, točinstvo svetih, oproštenje grijeha, osjećanje tijela i život vječni? Vjerujem. To je vjera naša, to je vjera Crkve, njom se dičimo, nju ispovjedamo u Kristu Isusu, gospodinu našem. Amen. Još malo, Ivane. Hoćete li da Ivan primi krst u vjeri Crkve, što je sad svi zajedni slušali? Ruči moj. Ruči moj. Ne, nisam. Sad mogu. Ne imaš ništa. Samo nisam. Ivana, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ruče. Svemogući Bog, Otac, gospodine našeg i
Isusa Hrista, oslobodio te grijeha i nanovo te rodio iz vode i duha svetoga. On te maže krizmom spasenja, da se pribrojiš njegovu narodu i ostaneš uvod Krista svećenika, proroka i kralja za život vječni. Postao si novo stvorenje i Krista si obukao. Bila ti ova bijela haljina znakom tog dostojanstva, pomognut riječi primjerom svojih najbližih, donesi neohaljanu u vječni život. Amen. Primite svjetlo Kristovo. Vašoj se brizi roditelji i kuma uvjerava da podržavate ovo svjetlo. Dijete vam je Krist rasvijetlio da uvijek živi kao dijete svjetla. Nek ustraje u vjeri da sa svima svjetlima u nebeskom dvoru mogne poći u susret Gospodinu kada dođe. Gospodin Isus, koji je dao gluhima sluh, a nijenima govor, udjelio ti da uskoro možeš primiti njegovu riječ svojim ušima i ispovijedati vjeru na hvalu i slavu Boga Otca. Amen. U Krista ste se krstili, Krista ste obukli, aleluja. Aleluja. Molimo zajedno, Oče divane s nama. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas, i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izvoli nas od zla. Sad slijedi najprije blagoslov majke, blagoslov oca, a na blagoslov si u prisutu. Sjećate, čuvaj sviđu, dok blagoslov mamu blagoslovi. Gospodin sam. Gospodin. Gospodine Bože svemogući, po svom sinu rođenom od djevice Marije, ti veseliš kršćanske majke nadom vječnog života što zasija njihovoj djeci. Udostoj se blagoslovit majku Ivanovu, ona te sada zahvaljuje za darovano čedo. Daj da te zajedno s njime zahvaljuje bez prestanka u Kristu Isusu, Gospodinu našem. Amen. Ćača, nekom glavom blagoslov. Gospodine Bože svemogući, ti zemaljski život i nebeski daješ izobila. Udostoj se blagosloviti oca ovog djeteta, daj da zajedno sa svojom suprugom, riječi i primjerom bude svom djetetu prvi svjedok vjere. Hristu Isusu, Gospodinu našem. Gospodine Bože svemogući, ti si nas iz vode i duha svetog na novi vječan život rodio. Blagoslovi da rešljivom rukom ove svoje vjernike, da uvijek i svakdje budu živi udovi tvoje naroda i svojim mirom udari sve nazočne. U Hristu Isusu, Gospodinu našem. Blagoslovio vas sam mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelji. Evo našeg Sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, poslučen,
sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datum govorim da se zna kad je mani. Da, da je, čekaj, 8.7. bi... Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je... Pozdrav! Ivane! Ej! Ajde, pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Ma, počku se njemu. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja mi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pogledić.